U našim krajima godina ima 4 godišnja doba. Proljeće, ljeto, jesen, zima. Ovo je bio naš plan rada. Zaustavite film i pročitajte. Počinje 23. rujna. Jesenski mjeseci su dio rujna, cijeli listopad, studeni dio prosinca. Rana jesen je u rujnu i prvom dijelu listopada. Kasna jesen je kraj studenoga i dio prosinca. U kasnu jesen može biti hladno, kao da je već zima. Hladno rujansko jutro najavljuje novogodišnje doba. Sunce sve manje grije, priroda se mirna. Nebo je prekriveno tamnim oblacima. Jutra su svježa i maglovita. Kiša umiva sela i gradove, vjetar nosi u velo lišće, žute, crvene i bakrene boje. Sunčano, oblačno, kišovito, maglovito, mraz. Na trajanje duljine dana utječu vremenske prilike. Vedro i sunčano dan je duži, oblačno ili kiša dan je kraći. U jesen je oblačno, sunčano i kišovito. Vrijeme se mijenja i pomiče se sat unatrag. Dan je kraći, a noć duža. Vrijeme u jesen je promjenjivo, može biti sunčano, oblačno, kišovito, dani postaju kraći, a noći duže. Promjene u prirodi. Izmjena godišnjih doba. Mijenja izgled šuma. Drveće dijelimo na listopadno, bjelogorično, zimzeleno, vazdazeleno, crnogorično. Lišće u jesen poprima smeđu, crvenu i zlatnu boju, a zatim se osuši i otpadne. Najviše ima listopadnih drveća. Najpoznatije je listopadno drveće, hrast, bukva, jasen, kesten, breza, lipa, divlji kesten, nejestiva biljka. Zbog svoje ljepote je omiljeno stablo u parkovima. Zimzeleno, vazdazeleno, crnogorično. Zadržavaju svoje lišće i zimi. Igličasto lišće otpornije je na hladnoću. Najpoznatije zimzeleno drveće je jela, bor, smreka. Listopadno drveće, hrast, breza, bukva, vrba i voćke imaju lišće crvene i žute boje. To lišće u jesen opada. Zimzeleno drveće, bor, jela i smreka zimi ne gube lišće. Oni ostaju zeleni. Stabla u jesen imaju gole grane. Neka stabla daju i ukusne plodove, kao orasi, lješnjaci, kesteni, jabuke ili kruške. Travnjaci su u jesen prekriveni suhim lišćem, a trava postaje žuta jer se suši. Početkom jeseni dozrijevaju brojna voća, grožđe, dunje, jabuke i povrće, paprika, zelje. Na stablima lišće mijenja boju i otpada. Dolazi zima, a to za životinje u prirodi znači hladnoća i glad.
Za zaštitu od hladnoće životinje dobivaju čvršće, gušće i toplije krvlje. Neke odlaze u tople krave, druge grade topla gnijezda ili se uvlače u mulj. Neke puno jedu ljeti kako bi stvorile masne naslage, hibernacija, zimski san, pad tjelesne temperature i usporavanje metabolizma. Vjeverica u jesen skuplja plodove. Ima nekoliko skrovišta jer su zaboravne. Hrana bobice, lješnjak, živ, orah, jaja ptica i njihovi mladunci. Jež ljeti se udeblja duplo od svoje uobičajene težine. Kućica se nalazi u zemlji, obložena starim lišćem, mahovinom i travom. Hrana kukci, korijenje i voće. Puh prespa 6 mjeseci zimskog sna, zahvaljujući debelom sloju sala. Hrana voće, bobice, sjemenke, kukci, puževi i lišće. Jaza spava u dubokoj rupi u zemlji, koju oblaže suhim lišćem i travom. Spava 5 mjeseci. Hrana štakori, kukci, neke vrste biljaka i gljive, žaba i zmija. Zavuku se u mulj na dnu jezera ili rijeka. Za to vrijeme dišu preko kože. Mogu se zalediti kada otopli, odlede se. Hrana mušice, komarci, kukci. Ptice stanarice borave tokom cijele godine u istom kraju. Moramo ih dohranjivati između 11. i 3. mjeseca. Ptice stanarice u našem kraju su vravec, gnijezde se ispod krovova ili u zidnim udubinama. Gnijezdo gradi od bilje i perja. Hrani se kukcima, sjemenkama, žitom, poljcima i otpacima ljudske hrane. Veliki djetlić gnijezdi se u udubinama drveća koju sami izdubi. Zimi se hrani sjemenkama iz češara, smreke i borova. Fazan često se viče na otvorenim poljima. Gnijezda gradi na tlu od trave i lišća. Hrani se sjemenkama, žitom. Grlica i golub žive na otvorenim područjima s drvećem i drvljem. Blizu naselja u vrtovima i parkovima. Hrane se sjemenkama, žitom i ostacima ljudske hrane. Divlja patka žive uz jezera, rijeke i kanale. Hrane se vodenim biljem, vodenim životinjama i žabama. Škanja živi u šumama, blizu farmi i poljima poljoprivrednih površina. Hrane se pticama, manjim sisavcima, strvinarima. Siviću gnijezdi se u dubljama drveća, pukotinama stijena. Hrani se miševima, voluharicama, kukcima, manjim pticama, žabama i gušterima. Svraka živi na poljima, u voćnjacima, parkovima i vrtovima. Hrani se kukcima, ptičjim jajima i mladuncima, manjim miševima i raznim plodovima. Ptice selice i stanarice Sisačko-moslavačke županije. Ptice selice napuštaju naše krajeve i lete prema jugu. Crveno kljuni lap, crna roda, bijela roda, bijela čaplja, siva čaplja, slavulj, sokol, lastavičar, piljak, lastavić, čvorak, poljska ševa. Je doba godine kada ljudi ubiru plodove svojeg mukotrpnog rada. Ako je priroda bila darežljiva i dobra, u vrtovima, njivama, u voćnjacima, vinogradima i u šumi očarat će nas predivne boje prirode i uživat ćemo mirisima i okusu zrelih plodova. U jesen je vrt prepun zrelog povrća. Naše mame i bake pripremaju zimnicu, vade krumpire, beru grah, papriku, kuhaju pekmez i bragu. U listopadu padaju glave. Kupusa, naravno. Završit će ukiseljene, pa ćemo za Božić jesti sarme. Uz dosta truda svi sočni plodovi iz našeg vrta završit će u smočnici i možemo mirno čekati zimu.
U jesen ljudi se utople, oblače kapute, čizmice i kapuljače. Uglavnom toplu odjeću. U jesen mnogo toga dozrijeva. Beru se kruške, jabuke i grožđe. Što ljudi rade u jesen? U dvorištu i u kući. Ljudi užurbano beru zrele plodove, voća i povrća, kukuruz, grožđe, kruške, jabuke, šljive, gljive, kestenje. Mame i bake spremaju zimnicu, kisele kupuse i papriku, ajvar i lovačku salatu. Često padaju kiša i pušu vjetrovi. Kako je hladnije, ljudi se oblače u topliju robu. Nose jakne i čizme, kabanice i kišobrane jer je vrijeme promjenjivo.